Dobar dan, poštovani slušalci. Ovo je još jedno izdanje emisije koje kuda o Crnoj Gori po Crnoj Gori. I u ovoj emisiji nastavljamo priču o Boki Kotorskoj. Kroz putopis autorke Nikoline Petrović pod nazivom Zavodljivi prčan predstavit ćemo vam ovo čarobno mjesto. Uklesan u enigmatični kamen padina Vrmca, braneći posljednje zrno soli svoga mora, prčan ne da zaboravu na sebe. Samo jednu usku ulicu, satkanu vjekovima i tajnama, Ivovi sini Petar II. Petrović i Njegoš utabali su put za vječnost. Svaki polomljeni prozor i iskrivljena škura objasnit će vam da sve ono što ljudska ruka napravi možda ima rok trajanja, ali duša jednog mjesta nema. Dušu prčanju dali su neustrašivi pomorci, darujući mu manet dozvolu da se zauvijek ponosno zori pred jadranskim ogledalom. Splendido, danas samo jedan od luksuznih hotela na obali mora, nekada jedrenjak kojim je prvi južni Sloven, kapetan Visin, obišao svijet, udarivši tako dodatni paraf na vječnost ovog bokeljskog naselja. Daleki horizonti ne mogu zamijeniti rodni kamen, potvrdila je to njegova izjava pri povratku. Jasno je rekao, ovdje liječe govor mora i govor vazduha. Zaista jeste tako. Prčanska klima pogodna je i preporučljiva za ljude koji boluju od plućnih bolesti. Prčan ne liječi samo tijelo, već i dušu. O tome svjedoči jedna soba u nekadašnjoj kući kapetana Mata Lukovića, u kojoj je vladika Petar II. Proveo svoje najljepše dane, posmatrajući Lovćinski krš, znajući da će jednog dana, baš sa tih visina, braniti obraz svog crnogorskog naroda, tu na obali napisao je bitne dijelove Gorskog vijenca i testamenta. Predivne prizore nekadašnjeg Perzana ovjekovičio je svojom pjesmom Ljetnje kupanje na Perčanju. Završće vas prčan, baš kao pomorac Jerko, tri sestre iz porodice Buća. Poželjet ćete da zavirite iza zakantanih vrata njihove palate i predate mu se. Baš poput njih da kroz otvorene prozore, kamene kuće, osluškujete sjednu pjesmu talasa, pogledom dočekujete svaki jedrenjak i vjerujete u bolje sjutra. Moć prčanja bila je neupitna u 17. vijeku, kada je predstavljao vezu, slobodno se može reći, između dva svijeta, Carigrada i Venecije. Danas ćete moć ovog mjesta razumjeti kada se nađete ispred velelepnog bogorodičinog hrama, zvonik i kupola, visoka čak 31 metar, podsjetit će vas da smo svi mi vječiti sanjari i da uvijek imamo zašto da se pomolimo. Odraz svih tih baroknih građevina u vodi, ukrašenoj kamenim pontama, na trenutke će vam imati sjaj i boju iskrivljenog bisera. Šta vam preostaje drugo bez da odete do biste Iva Visina i priznate mu, kapetane, bio si u pravu, ovo je najljepše mjesto na svijetu. Poštovani slušalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije koje kuda o Crnoj Gori po Crnoj Gori. Nove priče pripremit ćemo vam već za sljedeću sedmicu. Do tada vam šaljimo tople pozdrave i želimo ugodan ostatak dana. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.